Mi smo tvornica znakova u Songshan, Kini. Imamo više od 10 godina iskustva s izvozom znakova. Stupanj neon. Milimetarsko glodanje akrila. Osvjetljen stupnjeva, boja nije obavezna. Stupanj akrilni neon. Osvjetljen stupnjeva, boja nije obavezna. Ovo su detalji rasvjete. Na zalihi imamo sve vrste uzoraka neonskih boja. Također podržavaju prilagodbu kutija za uzorke. Izvrsni svjetlosni efekt. Pozdravljamo vaš upit.